Аргументи Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima, otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo, naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Srdačan vam pozdrav, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji VTV-a, Radiotelevizije Herceg Bosna, SB televizije i Plave televizije. U emisiji Argumenti danas govorimo o masonima, temi koja je nedavno uzburkala javnost do mjere podnošenja ostavki. Tko su masoni? Što crkva kaže o njima? Koliko su masonske mreže jake i utjecajne u društvu, od politike i vlasti do bankarstva i gospodarstva? Tko su ljudi za koje znamo da postoje, ali ih ne poznajemo? Nakon nedavnih razotkrivanja i javnih obračuna, je li opravdano pitati tko vlada Hrvatskom? Ja sam Tanja Maleš, a moji su gosti dr. Fra Josip Blažević, urednik knjige Vojska bezgrešne i masonerija i gospodin Slaven Letica, sociolog, sveučilišni profesor, kolumnist i političar. Cijenjeni gosti, dobro nam došli. Hvala lijepa. I treći stolac ovdje je prazan jer je bio ponuđen za dijalog. Naime, za ovu emisiju kroz proteklih tjedan dana kontaktirali smo i nekoga od masona. Neka nam se pridruži i uđe u dijalog u emisiji Argumenti Hrvatskog katoličkog radija. Točnije, kontaktirali smo tri masonske lože i to velikog tajnika Velike simboličke lože Hrvatske, koji je odgovorio da su idućih dana zauzeti poslovnim obvezama i putovanjima, pa će nam se javiti čim budu u prilici za direktnu suradnju. Zatim drugi kontakt, Velika loža starih, slobodnih i prihvaćenih zidara Hrvatske, koji su samo kratko odgovorili da nisu u mogućnosti sudjelovati u našemu programu. I treća loža koju smo kontaktirali, Veliki orijent Hrvatske, konkretno doktora Nikicu Gabrića, koji nam se preko svoje tajnice ispričao zbog poslovnog puta, ne može sudjelovati u ovoj emisiji. Vi poštovani slušatelji i dragi gledatelji, možete se pitanjem i komentarom uključiti putem SMS-a na 099460 9988 ili putem komentara na live streamu ove emisije na Facebook profilu Hrvatskog katoličkog radija. Objasnili smo evo treći prazan stolac, naš pokušaj dijaloga je tu, bili smo otvoreni. Fra Josip, ali vi imate to iskustvo pokušaja još od 2017. da uđete u dijalog s masonima. Je, u pravu ste, jer ako smo isto željeli, to bi bilo po prvi puta u Hrvatskoj da smo za isti stol sjeli predstavnici katoličke crkve i masonerije. Mi smo do sada s različitim simpozijima upravo to postigli, da smo čak i one potpuno oprečne stavove, ljude oprečnih stavova uspjeli dobiti za isti stol i razgovarati o toj temi. Meni je žao što je tada nakon početnog prihvaćanja suradnje sa strane masonerije došlo do opoziva, nakon što je tada veliki meštar Hanžeković zapravo svega nekih možda tjedan dana prije samoga skupa zabranio sudjelovanje svim masonima, kao što ni on sam nije došao. Prije nego što dođemo do ovih detalja tko su masoni, čime se zapravo bave, može li jedan kratki osvrt na događanja proteklih desetak dana i kako je odjedanput tema masonerije tako postala javna, a svi kažu da je to tajno društvo, odnosno tajna udruga. Gospodine Letica, vaš komentar. Pa, slobodni zidari ili masoni su povijesno promatrano bili rigorozno tajno društvo. Naravno, danas u doba takozvane opće transparentnosti više nije moguće sačuvati ni tajne, ni tajnovitosti. Tako u masonskim ložama zato ima puno ljudi koji imaju iskustva sa različitim vrstama tajni, sa liječničkom tajnom, sa odvjetničkom tajnom,
sa udbaškom tajnom, kosovskom tajnom, komunističkom tajnom. Bilo je povijesno promatrano i dosta svećenika koji su bili istodobno i članovi slobodnih zidara. Danas mi u Hrvatskoj možemo kazati da su slobodni zidari i njihove radionice ili lože javna društva sa mnoštvom tajni. Znači, tajni su članovi koji ne žele biti poznati javnosti, tajni su obredi, tajni su simboli i tajne su nakane, iako oni kažu da su nepolitička organizacija i nereligijska organizacija i da su to dvije teme ili dvije dogme kojima se ne bave. Očito je da i politika i religije imaju veliku ulogu u njihovim dnevnim i aktivnostima. I zbog toga se i zbog evo takvog obračuna dogodilo ovo javno, recimo to tako, razotkrivanje po naravi njihove udruge. Ne bi se to smjelo u javnosti tako rješavati. Da, dogodio se incident jer je jedan od članova masonske lože Veliki Orijent Hrvatske, zove se Vuk Radić, zapravo koji je radio i časopis loža, koji je bio dosta raskošan časopis, istodobno bio i urednik ili autor u jednom tjedniku, na jednom portalu, i na neki način se dogodio veliki nesporazum, ili kako je kasnije veliki meštar 33. stupnja dr. Nikica Gabrić, koji je usto i moj student, izjavio javno da je bio ucijenjen od strane tog tjednika, i onda je on naravno na neki način napravio pritisak na druge istraživačke novinare. Otkrilo se da je bivši glavni državni odvjetnik Dražen Jelenić također član masonske lože doktora Grabića. Onda su objavljene fotografije, pa je odvjetnik Veljko Miljević također izišao iz ormara masonskoga, i postoji još nekolicina ljudi na tim fotografijama koje su javnosti ponudile gotovo nevjerojatna objašnjenja zbog čega su tamo u Keceljama, a tvrde da nisu članovi tih masonskih loža. Hvala vam, fra Josipe, vaš komentar. Ja bih samo na ovo sve dodao, ako mi uzmemo u obzir da postoji nekih 5 loža u Hrvatskoj, mi do sada govorimo o otkrivanju samo jedne lože, samo jedne jedine lože i njihovim članovima. Ostale lože šute ko zalivene. Mi nismo dobili ni sugovornika, bojim se da ga i nećemo dobiti. Izlaze u javnost članovi samo jedne lože koji očito, pretpostavimo, imaju neke interne sukobe ili interese da izlaze van, a uz to je to i regularna loža koja trenutno nije priznata. On nije od jedne velike lože, nego je u fazi dobivanja priznanja. Tako da, gledano malo sa jednom distancom i malo kritički, moramo si postaviti pitanje što stvarno stoji iza ovoga pojavljivanja u javnosti. Tu je moguće i stvaranje novoga imidža. Volio bi da je iskreno otkrivanje, da je razotkrivanje, što nije baš u naravi tajni društava, ne bi bila tajna, a posebno ne masonerije. Tako da može biti u igri onaj fenomen stvaranja žrtve i početak jednog novog statusa masonerije u javnosti. S obzirom da ste najpoznatiji masonolog u Hrvatskoj u ovome trenutku, fra Josipe, istraživač zapravo svega onoga, i da je poznato da ste imali kontakte sa onima koji su napustili masonstvo i obratili se i tražili i pomoć crkve itd., evo, iz prve ruke istraživačke, kako biste vi definirali masone, masoneriju? Ma, prije svega bih ispravio ovu titulu koju mi stavljate. Ovaj zbornik kojeg smo objavili posvetili smo uistinu našem najvećem hrvatskom masonologu, gospodinu Ivanu Mužiću, našem povjesničaru, koji s pravom zaslužuje taj naslov i misli jedini u Hrvatskoj, jer je dao uistinu veliki obol istraživanju ove materije. A što se tiče toga masonskoga društva, prije svega je riječ o, kako će oni reći, o bratstvu. I zato bih najprije spomenuo jedan detalj kojeg je upravo i uočio i ukazao na njega Papa Lav XIII
u Humanum Genus enciklici o slobodi slobodnoga, osudi slobodnoga zidarstva, u kojem govori među ostalima ovu rečenicu, kaže: među njima možda i postoji nekoliko onih koji, iako su pogriješili postavši njihovim članovima, nisu niti krivi za njihove zločine, niti svjesni konačnog cilja kojeg ta društva žele ostvariti. Dakle, s jedne strane, ono što je i gospodin Letica ukazao i o čemu ćemo više govoriti, postoji jedna socijalna dimenzija masonerije, dakle pitanje njihovih obreda, njihove tajnosti i ostaloga, a ono što mene više zanima, to je njihova duhovna dimenzija na koju bi ja svratio pozornost. Ovdje je prije svega jedna molitva koju masoni koriste na početku svojih obreda, koja se ne bi koristila recimo u društvu ribara ili nekom drugom socijalnom društvu, nego samo u vjerskom društvu. Prije svega čitav obred se odvija u hramu, a hram je mjesto gdje se događaju sve te stvari. Taj govornik u tom hramu govori sljedeće riječi: veliki arhitektu svih svjetova, učini da nas tvoj duh, koji za nas predstavlja svjetlost i izvor života, prosvjetli. Molimo se da nam ta svjetlost bude vodič u svakodnevnom životu i današnjem radu. Blagoslovi ovaj hram, ovu ložu i svu braću velikoga orijenta Hrvatske, učini da nas međusobna ljubav i harmonija vežu u neraskidivi bratski lanac. Dakle, o čemu se radi? Radi se o jednom istinskom obredu, o jednoj molitvi, o jednome radu na samome sebi ili na radu oko posvećenja, što dolazi opet do izražaja u njihovome svečanome uvodu. Dopustite mi još i ovo pročitati. A starješina kaže: brate prvi nadzorniče, zašto se nazivamo slobodnim zidarima? Prvi nadzornik: zato što kao slobodni muškarci radimo na velikom građenju. Starješina: na kakvom građenju, mili brate? Prvi nadzornik: mi gradimo hram humanosti. Starješina: dragi brate nadzorniče, kakva nam je građa potrebna za to? Drugi nadzornik: kamen koji nam je za to potreban su ljudi. Starješina: što je potrebno da bi ih čvršće međusobno povezali? Drugi nadzornik: ljubav, tolerancija i bratstvo su vezivo u gradnji hrama. Dakle, ovdje je riječ o gradnji hrama, ali istovremeno se koristi kršćanska simbolika koja se daje ezoterijsko značenje. Ja sam ovdje namjerno donio jedan kamen, jer masoni uporno i često puta ističu da su ljudi poput neobrađenoga kamena. I čitav obred masonerije, masonski obred, ide zatim da taj neobrađeni kamen obradi, da ga učini uistinu savršenim za gradnju tog hrama. Međutim, kad govorimo o toj obradi kamena, mora biti itekako razvidno da postoji razlika između onoga sirovog kamena kojeg uzima katolička crkva. Dakle, u katoličku crkvu može stupiti bilo tko po sakramentu krštenja, ulazi se i to vrlo sirov, koji se onda obrađuje uspješno ili manje uspješno, ali s milošću Božjom čovjek ide prema tom savršenstvu. Razlika u masonskoj obradi kamena je što ne može doći tko poželi. I bilo kakav kamen ne može u masoneriju ući, nego ulaze oni koji su pozvani, moraju imati dvojicu jamaca, dva svjedoka. Dakle, oni su već se pobrinuli da odaberu jedan kamen koji je već prilično obrađen. Dakle, nije to sirovi kamen, riječ je o eliti ljudi koji su vrlo visoko napredovali ili koji su uzeti iz različitih religija, pa osobito iz kršćanstva. I u tom smislu, odgovaram na vaše pitanje, masonerija je jedna udruga, jedno društvo koje radi na izgradnji svakoga pojedinca, i to je ono što možemo reći pohvalno i plemenito, ali ne na niti na kršćanskoj objavi, niti na bilo kojoj objavi, nego na i ezoterijskoj interpretaciji religija, osobito na drevnim mitovima. I nas s te strane, i to je ono što čini masoneriju s kršćanstvom nespojivim, upravo je ta metafizička dimenzija masonerije. U tom smislu je masonerija ima sve komponente jedne religije. U početku je crkva nazivala u punom smislu te riječi sekta, jer ona ne pripada niti jednoj religiji, nego iznjedrila su je drevna učenja poganska.
No ono što naše slušatelje i gledatelje najviše brine, to su informacije koje su evo javno objavljene i dostupne, da su članovi masonskih loža bili i svećenici, čak i neki biskupi. Da, kroz povijest je to bilo, ali su ih vodili različiti interesi. I s druge strane, važno je uzeti taj jedan širi povijesni kontekst, što je masonerija bila onda, stanje ondašnje crkve, pitanje prosvjetiteljstva, prosvjetiteljskih ideja i želje, doista da i unutar same crkve postojali su određeni problemi protiv kojih su se borili masoni, a i sami su pojedinci unutar crkve bili da se stane na kraj nekim problemima i unutar same crkve. Tako da treba uzeti jedan širi kontekst i motive, ali s druge strane i jednu apostaziju koja postoji unutar crkve. Uvijek je bilo oni koji su se priklanjali koje kakvim i političkim i drugim organizacijama, ne samo masoneriji, a crkva ih je branila. No danas ulazak u masonsku ložu nespojiv je sa članstvom u katoličkoj crkvi i sakramentima. Pa to je bilo od početka masonerije, unutar 300 godina otkad masonerija postoji, crkva je izrekla oko 600 različitih zabrana, različitih osuda masonerije i stav crkve u masoneriji u tom pogledu nije se mijenjao do danas. Je retorika, ali stav nije da je pripadništvo katoličkoj crkvi i masoneriji nespojivo, to ostaje do dana današnjega na snazi. Još samo jedno pitanje vezano evo uz ovaj crkveni okvir. Mi smo na početku krenuli s informacijom o dijalogu. Vi ste bili spremni i otvorili ste vrata znanstvenom dijalogu 2017. Tri godine kasnije mi u ovoj emisiji otvaramo prostor dijalogu s masonima, a slušatelj primjećuje, doslovno citiram, je li moguće ulaziti u dijalog sa Sotonom? Pa ako tako postavimo stvari, onda ćemo se zatvoriti svakom dijalogu. Teško je reći, znate, i povući granicu i tako jasno dakle zatvoriti vrata, jer i vidimo i u crkvenim dokumentima ono što papa i crkveni dokumenti ističu. Mi, kad je riječ na razini institucije, mi osuđujemo instituciju i njezino institucionalno učenje, ali ne članove masonerije, dakle te pojedince među kojima su mnogi neupućeni, otišli su zbog interesa, možda zbog karijere, zbog taštine, godilo im je, ili su bili zavedeni jednostavno. Prema tome svaki dijalog može pomoći da iskristaliziramo stavove i stajališta, a tada i osobama koje su tamo da budu svjesne gdje jesu i pomoći im da donesu ispravnu odluku. Prema tome, svaki susret u dijalogu može biti plodonosan. A sada idemo na svjetovni dio. Iz ove duhovne, recimo to tako, duhovnog okrilja koje ste opisali, fra Josipe, pogledajmo kako oni djeluju u javnosti, gospodine Letica. Imamo osjećaj da su masoni moćni, ljudi koji imaju puno novca. Evo, spomenuto je bratstvo, spomenuta je ta veza među braćom, jedan drugoga ne smiju izdati niti po cijenu života, ali ulaznica za ulazak u masonsku ložu je prilično skupa. Pa suvremena tajna društva su uglavnom usmjerila prema moći, sastavljena su od moćnih, bogatih, utjecajnih ljudi. Ne radi se tu samo o slobodnim zidarima. Apropo slobodnog zidarstva, tu je fra Josip spomenio nekakve, ajde, metafizičke razlike između kršćanstva i slobodnog zidarstva. I doista, slobodno zidarstvo ima jedan narcistički element koji se ogleda u tome da oni smatraju članove svojih društava, znači članove svojih loža ili kako bi se hrvatski kazala radionica, intelektualno, duhovno i drugačije superiornim ljudima koji su profani. Znači ono sve što je izvan lože za njih je profano. Znači i u tom smislu teško je vratiti se na koncepcije, atavističke koncepcije katoličke crkve gdje bi se kazali da su oni sluge Sotone. Jel? Ako pođete recimo u Washington, cijeli Washington je premrežen simbolima, hramovima slobodnog zidarstva. Čak i novčanice američke imaju na sebi znakove svevidog oka i masonstva. I masonstvo u Sjedinjenim Američkim Državama na početku imalo je sasvim sigurno jednu prosvjetiteljsku pozitivnu
ulogu u tom smislu. Danas ljudi koji se na neki način privlače u masonske lože su ljudi koji su utjecajni na važnim položajima. Treba kazati, na početku stvaranja Hrvatske države, da je dr. Franjo Tuđman bio svjestan da su masoni, na, kako bi se danas kazalo, na ovim prostorima na neki način rekonstruirali i stvorili Jugoslaviju. I on je smatrao, i tako su ga uvjeravali, da bi se mogle stvoriti autentične hrvatske nevladine tajne udruge, tajna društva, pa između ostalog i slobodno zidarske udruge koje bi služile hrvatskoj ideji. Znači, u tom smislu postoji danas jedna zanimljiva igra, recimo ključna osoba u osnivanju Velikog Orijenta Hrvatske bio je Zoran Vojnić Tunić, koji je bio slobodni zidar iz Subotice i koji je imao fantastične odnose sa tamošnjom biskupijom. Ono što je zanimljivo, pošto oni vjeruju da su doista graditelji, on je osigurao tamo, koliko se sjećam, i građevinske dozvole za izgradnju bogoslovije ili što se već gradilo u Subotici, i onda je došao u Zagreb i osnovao je Veliki Orijent Hrvatske, pa je ostavio dojam da je jedna od potencijalno moćnih hrvatskih masonskih loža osnovana od strane Srbije i Srba. Jel? I svjetlo prvo, kako oni kažu, je on donio iz Srbije, doduše iz Vojvodine, i sad se oni nadaju da će dobiti legitimitet Velikog Orijenta Francuske, jer za sada samo Velika loža Hrvatske bivšeg masona, pokojnog Marijana Hanžekovića, ima legitimitet najmoćnije svjetske lože, britanske lože. Iako jedna sociologijska analiza pokazuje da je slučaj Marijana Hanžekovića vrlo zanimljivi slučaj za istraživanja. Kad je on umro, onda su slobodni zidari, njegove kolege, objavili osmrtnice gdje su ga prikazali kao masona. Sam je on, kad je obolio od teške smrtonosne bolesti, objavio jedan Facebook profil gdje moli svoje kolege u ime Isusa Krista da mole za njega, i kaže da je bio veliki griješnik i traži otkupljenje grijeha. Čisto promatrano na način kako je on stjecao svoje bogatstvo preko ovrha, utjerivanja dugova i tako dalje, možda je u zadnjem trenutku, birajući čisto duhovno između masonstva i kršćanstva, vratio se kršćanstvu. Mi to ne možemo znati, možda Josip zna da li je tražio odrješenje grijeha, ali ako i zna, ne smije kazati, jer ga vezuje ispovjedna tajna. No, u to evo nećemo ulaziti. Bitno je ono što brine naše slušatelje i gledatelje, a to je koliko je Hrvatska sigurna. Počelo se pisati, odnosno i ranije se pisalo o tome da je Hrvatska stvorena na toj masoneriji, da je tu bilo nekakvih dogovora, kompromisa sa tim različitim utjecajima, i zaključak danas je da u Hrvatskoj više ništa ne može uspjeti, a osobito ne mladi i sposobni ljudi, ako nisu dio neke mreže, nekoga klana, pogotovo evo masonerije. Što mislite o tome? Gledajte, kad govorimo o tajnim društvima, mi moramo napraviti jednu inventuru hrvatskih tajnih društava, od kojih su neka međunarodna tajna društva. Obično se zaboravlja govoriti o političkim tajnim društvama, o UDBA-i, o KOS-u, o dubokoj državi, koji još uvijek su prisutni u hrvatskom društvenom i političkom životu. Imali smo dvije tajne organizacije tijekom agresije, Operu i Labrador. Imamo jedan paradigmatički primjer tajnoga društva koji je imao fatalne posljedice za Hrvatsku, to je ujedinjenje ili smrt ili crna ruka, i imamo bivši Savez komunista Hrvatske ili Komunističku partiju Hrvatske. Nije slučajno da u velikom broju tih slobodnozidarskih organizacija ima dosta, ja to mogu govoriti iz prve ruke, dosta ljudi koji su bili recimo doušnici ili suradnici UDBA-e i KOS-a. Ja sam gledao prve rekonstrukcije i postane mi gotovo komično kad pogledam
i u vodstvima tih loža i u članstvu, kako postaje ti ljudi koji se naučili na, ajde, konspiracijski rad. Uz to postoji mnoštvo, ajde kažemo, tajnih društava koje su bliska katoličkoj crkvi, imaju puno razumijevanje, recimo Družba Hrvatskog, Braće Hrvatskoga Zmaja, Red Svetoga Stjepana. U tom redu Svetoga Stjepana, koje vodi Habsburška obitelj već veliki niz stoljeća, danas se nalazi nekoliko Hrvata, Romano Bolković, Boris Šavorić, Oto Barić i neki drugi ljudi. Oni su bili primljeni od strane Kaptola. Koliko zna, nijedan od tih iz obitelji Ota Habsburga nije išao u Hrvatsku prvostolnicu, kleknuo na posmrtne ostavke Šubića i Zrinskih, ispričao se za svirepe činove koje su napravili prema hrvatskom plemstvu i prema posebice te dvije obitelji. Znači, ti ljudi koji ulaze u red Svetoga Stjepana, obitelji Habsburg, oni pristaju na jednu podaničku ulogu. Je li? Postoji Hrvatski viteški red Templara. Zanimljivo je da je ovaj Zoran Vojnić Tunić, mislim da je on i prior Templara u Hrvatskoj. Znači, on je umrežen na različiti, možda bi bio član i Saveza komunista. Znači, kad analizirate, osim toga, pojavile se danas moćne organizacije tajne u svijetu, to je prije svega Trilaterala, u kojoj imamo nekolicinu ljudi, imamo bivšu predsjednicu Republike Kolindu Grabar-Kitarović, tu je bio pokojni Marijan Hanžeković, tu je Emil Tedeski, tu je Frano Luković, imamo Bilderberg grupu ili družbu ili society, to je oko 300 ljudi, to su na neki način gospodari svijeta. I u toj silnoj igri, znači taj dijalog za kojeg se zalaže Fraj Josip je obećavajući, jer ne tretira slobodno zidarstvo kao jednu totalno retrogradnu organizaciju, nego organizaciju s kojom se treba voditi dijalog o svim pitanjima, i pa od ideji Boga. Jer ako je za njih ono što mi nazivamo našim Bogom, veliki arhitekt svemira, znači to su dvije metafizičke ili teologijske koncepcije stvaratelja ili stvoritelja koje se bitno razlikuju, a o kojima bi eventualno bilo moguće voditi raspravu. Hvala vam lijepa. Još samo jedan zaključak za naše mlade ljude. Sve ovo kako ste opisali, gospodine Letica, ovu umreženost, pa čovjek se uplaši živjeti u jednoj takvoj zemlji gdje su tolike moći, toliki utjecaji, mladi, školovani, sposobni ljudi koji danas imaju 20, 25, 30 godina, ne mogu oni upasti u tu mrežu, nemaju tisuće i tisuće kuna za članstvo, nemaju način funkcioniranja u svojoj glavi kako biti dio neke igre, pa onda je najbolje otići iz Hrvatske. Ne, gledajte, što se tiče slobodnih zidara, oni njeguju tradiciju obiteljskog članstva. Znači, ako je neko vaš prije 200, 300 ili 150 godina bio mason, kod prvih ideja austrijskih masona 90. godina da osnuju svoju, ajde kažemo, podružnicu u Hrvatskoj, oni su tražili upravo takve ljude. Vi ste u pravu da postoje različite ulaznine u masonske lože. One se kreću od nekoliko stotina eura do 30 i više tisuća kuna. Znači, netko hoće imati masone koji su ne samo financijski moćni, nego koji su članovi, znači, moćni odvjetnici, suci, gospodarstvenici, bankari. Neke strane banke proračunato su ubacile u masonske lože svoje ljude, jer treba raditi jednu rekonstrukciju da se vidi kako je došlo, recimo, do privatizacije hrvatskih banaka i kako su te banke završile u austrijskim, u francuskim, u mađarskim, u talijanskim rukama, da li je u tome prste imao i taj slobodno zidarski pokret. Znači, to su sve teme koje su vrlo sociologijski zanimljive. George Simmel, koji se bavio fenomenom tajnih društava i tajni samih po sebi,
je danas koristan, njegova studija iz 1900. godine i danas je aktualna, jer može otkriti kako postoje danas neka nova, nama nevidljiva tajna društva, recimo skupina Borg, koja je na neki način napravila preuzimanje Agrokora iz ruku Ivice Todorića, da bi na kraju završio u ruskim rukama. Znači, treba vidjeti kakve uloge su tu imale, između ostalog, i te slobodnozidarske organizacije. Vi sociolozi imate pune ruke posla, ali evo i svećenici Fra Josipe, ključna stvar koju moramo reći u ovih zadnjih 10 minuta emisije, da je masonerija od početka usmjerena protiv Katoličke crkve. Iako danas u ciljevima to nema napisano, zapravo sustavno 300 i više godina vidi se da je cilj uništiti katoličanstvo. Zašto? Pa mislim da je to jedno važno pitanje koje danas ostaje aktualno. To će ostati trajno aktualno. Prije svega, ako pogledamo metafizički koncept masonerije, on ide za relativizacijom svih religija, relativizacijom dogmi. I njemu su masonerije dogma ključni problem kojemu se ona protivi. Dakle, Isus Krist ne može biti jedini spasitelj prema masonskoj koncepciji. I u tom smislu, uistinu, kršćanstvo kao i ostale religije, osobito kršćanstvo, zbog svoje sustavne doktrine, predstavlja veliku prepreku širenju masonske ideologije. I u tom smislu ne trebamo gajiti iluziju da smo na istim pozicijama i da je na isti način moguće razgovarati s masonima kao i sa nekim drugim religijama. Prednost dijaloga je u tome što mi otkrivamo svoj identitet. Kao što sam rekao i gospodinu Hanžekoviću na pitanje o čemu ćemo voditi diskusiju kad su nam svjetonazori toliko suprotstavljeni, ma nećemo mi nakon tog susreta postati masoni, niti će masoni postati katolici, kršćani, ja to ne očekujem. Međutim, očekujem da skidamo predrasude, otklanjamo, da se ne stvaraju toliki antagonizmi i mržnja, posebno ne u današnjem demokratskom društvu u kojemu svatko može vjerovati što hoće i kome hoće, međutim ne može pripadati istovremeno i katoličkoj crkvi, a biti mason. Samo o tome govorimo, ne može sjediti na dvije stolice. Mi se susrećemo, to je ono na što želim ukazati, gospodin Letica je spomenuo već Zorana Vojnića Tunjića, koji je mason 33. stupnja, dakle veliki meštar koji je istovremeno postao vitez i veliki meštar Templara. A Templari traže unutar Katoličke crkve prostore za svoje susrete i slavljenje mise i tako dalje. Prema tome, ovdje se gubi identitet i upadamo također u jedan veliki relativizam, i što pogoduje da se vjernici uključuju takva društva, a ne znaju što se uključuju, jer vide događa se unutar crkve i smatraju da bi to bilo crkvom pomirljivo. Utoliko su naši vjernici više pozvani istraživati i znati o čemu se radi. Evo, mi preporučamo knjigu Vojska bezgrešne i masonerija. Poštovani gledatelji i dragi naši slušatelji, u naslovu stoji Vojska bezgrešne. Nastala je 1917. kao udruga u krilu Katoličke crkve i kao odgovor na masoneriju Fra Josipe. Što je svetog Maksimilijana Kolbea potaknulo da osnuje jednu udrugu koja nema cilj raspravljati, nego moliti za obraćenje? Upravo to, sveti Maksimilijan Kolbe kao student u Rimu doživio uistinu tu antiklerikalnost ondašnje masonerije, koja je izvikivala parole protiv crkve, protiv pape, te velike manifestacije anticrkvene iza kojih je stajala masonerija, njega su potaknule uistinu da je u tome prepoznao djelo zloga, djelo sotonsko, ali istovremeno osjetio sućut prema dušama koje su u tome pokretu i nije uzeo niti kakvo drugo oružje, nego najmoćnije čudotvornu medaljicu Blažene Djevice Marije, i pokrenuo je, smatrao je da protiv vojske treba pokrenuti vojsku, ali da na ljubav nitko nije imun i ta vojska treba se ljubavlju oduprijeti, odnosno osvojiti upravo te zavedene, izgubljene ljude. I u tom smislu osniva Vojsku bezgrešne, koja je cilj molitva za obraćenje masona. To je bilo prije Drugog Vatikanskog, kao što je u starom crkvenom zakoniku iz 1917. stojalo da crkva osuđuje masoneriju po imence
i društva koja rovare protiv katoličke crkve. Novi zakonik 83. promijenio, nije smatrao potrebnim posebno nijedno društvo spomenuti, nego unutar društava koja rovare protiv katoličke crkve, izreći određene sankcije. Tako i u molitvi koju danas članovi vojske bezgrešne mole, mole za neprijatelje svete crkve, u kojoj više ne spominju eksplicitno masone, ali su oni uključeni, i to je jedna od karizmi vojske bezgrešne na liniji jedina, jer vojska bezgrešne posebno želi dovesti do posvećenja svakog svoga člana, a to je smisao vojske bezgrešne i danas. I još jedno pitanje vezano za crkvu. U ovom zborniku radova Vojska bezgrešna i masonerija možemo čitati isječke iz kojih je vidljivo da ni hrvatski biskupi nisu bili svjesni jačanja i moći masona u našem društvu kroz povijest. Je li za crkvu i ovo još uvijek nevažna pojava, fra Josipe? Pa mislim da je na neki način dosta marginalizirana zbog slabe informiranosti. Mi na teološkim studijima ne proučavamo ovu materiju, pa je rezultat toga sigurno slaba informiranost, a onda i neadekvatan odgovor na problematiku s kojom se susrećemo. Ali zato imamo vas, znanstvenike, koji istražujete i pomažete. Gospodine Letica, ono što nas neprestano muči ovako u praksi, naši slušatelji i gledatelji među ostalim postavljaju pitanje po Ustavu, može li se osnovati udruga koja se plaća iz poreza građana, a da ne znamo zapravo čime se bavi? Ona se ne plaća iz poreza građana. Ono što mene sa, ajde da kažemo, domoljubne strane zanima i plaši. Recimo, ljudi ne znaju da je Ilija Garašanin bio također mason i da danas srpsko masonstvo, dovoljno je pogledati intervjue njihovog masona 33. stupnja koji se zove Vinko Perić, on u svojim nizu intervjua sada osniva masonsku ložu veliku u Banja Luci, i u svezi sa Srpskom pravoslavnom crkvom oni rade na koncepciji nečega što oni nazivaju stvaranja srpskog Pijemonta Zapadni Balkan. To su iste ideje Ilije Garašanina, objedinjavanja svih srpskih zemalja koje bi bila buduća velika Srbija. Znači, ta ideja nije mrtva i zbog toga ne samo da ljudi koji se bave kršćanskom i katoličkom teologijom i ljudi tipa fra Josipa, nego i ozbiljna državna i društvena istraživanja moraju biti usmjerena prema tom svjetovnom opasnom djelovanju, pogotovo velikosrpski usmjerenih masonskih loža u susjednim istočnim zemljama. Naša slušateljica i gledateljica, evo, primijetila je na Facebook profilu Emanuel Jasmina: ne zamaram se masonima, živim svoj život kako mogu najbolje, daleko sam od masona, a razlika između njih i vlade je jedino ta što su jedni tajni, drugi javni, i ta što masoni neće jedan drugoga izdati, a u vladi dobiješ nož u leđa čim ne plešeš kako oni sviraju, tako da okruženi smo mi masonima, i to većima nego ovima za koje ne znamo. Slažete li se s ovakvim mišljenjem? Naime, ovo nije jedino. Ja ne bih htio da masoni budu kako inkarnacija Sotone, zato što i političke stranke u Hrvatskoj funkcioniraju kao tajna društva. Znači, oni imaju puno čak i veću moć nego imaju slobodno zidarske organizacije. Opasno je, a to pokazuje primjer Dražena Jelenića, kad znači čovjek koji mora položiti prisegu svojoj slobodno zidarskoj braći, istodobno bi trebao i položio prisegu u Hrvatskom saboru da će poštovati hrvatski ustav i zakon. I sada ako se dođe da neki od slobodnih njegovih zidara je teški kriminalac, pedofil, ubojica i tako dalje, postavlja se pitanje da li će on napraviti sve za svoga brata slobodnog zidara ili će i poštovati prisegu koju je tamo dao da će pod cijenu vlastitog života i da mu spale tijelo i šta već braniti tajnu i interese svoga brata, i s druge strane da li će obavljati društvene funkcije. To imamo i u slučaju kad imamo slobodne zidare u Hrvatskoj narodnoj banci, u stranim bankama, među odvjetnicima, pogotovo sucima, biskupima i tako dalje. Znači, dolazi do velikog sukoba lojalnosti, i moj apel je zapravo da se tom problemu
priđe istraživački, a onda ćemo vidjeti u kom pravcu može ići eventualni dijalog. Treba li istražiti onda i glasine tko je od aktualnih čelnih ljudi u Hrvatskoj mason u vladi na vodećim pozicijama? Pa čujte, ja ću vam kazati jedan primjer koji u Hrvatskoj promakao pažnje. Mi smo svojedobno, država Hrvatska je kupila ruski raketni sustav S-300 koji je 2004. predan Amerikancima besplatno. On je u to doba nabave vrijedio 120 milijuna eura. Danas taj koji ga je nabavio potražio Hrvatske države možda 200, 300, 400 milijuna eura. Koji su motivi bili da se taj sustav isporuči besplatno? Ima puno takvih pitanja. Recimo, već sam spomenuo grupu Borg i tako dalje. Tako da mislim da u Hrvatskoj ljudi koji slobodno misle moraju otvoriti sva pitanja i vlastitu radoznalost usmjeriti u svim pravcima. Bilo je ministara za koje je Franjo Tuđman znao da su masoni, ali je mislio u to doba nepriznate Hrvatske države, primjerice, ili države koja je tek bila u procesu priznanja, gdje je vjerovao da će ta nova masonerija, kao što je nekada služila stvaranju Jugoslavenske države, pripomoći stvaranju, osnaživanju i emancipaciji Hrvatske države. Hvala vam lijepa, mi smo ovom emisijom puno toga propitali, a nadam se i našim slušateljima i gledateljima dali odgovore. Cijenjeni gosti, do idućega susreta, doviđenja. Živjeli, doviđenja. Poštovani gledatelji, dragi naši slušatelji, a vama hvala na pozornosti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.